Prije točno 13 dana Dubrovačka televizija objavila je kako članovi atletskog kluba Dubrovnik sanjaju bolje uvjete. Osim što imaju tek 100 metara tartan staze, pritisak radi objave urodio je plodom. Tartan staza će ipak neko vrijeme pričekati, međutim uvjeti su nakon objave priloga na Dubrovačkoj televiziji daleko bolji. Nakon što smo poslali zajednički apel ispred Dubrovačke televizije i atletskog kluba Dubrovnik, danas kao što vidite prskalice nepošću nisu više upaljene, također rađeno je na njima tako da su okrenute u smjeru da rade na terenu, a ne na atletskoj stazi. Osim toga, uskoro se očekuje i postavljanje vanjske rasvjete. Nakon toga apela što smo uradili, dobit ćemo i svjetla, tako da će se duž cijelog ovdje lijeve strane stadiona staviti ova svjetla Philipsova i imat ćemo svjetlo automatski, ja ću paliti gas, tako da neće moći doći do određenih povreda prilikom odlaska i dolaska ljetni dio, onaj ljetni kada dođe period i zimski, pogotovo kada pada mrak u 4-5, za djecu je to jako opasno bilo, tako da sada ona neće desavati se to. Nakon promjene smjera prskalica, postavljanja nove rasvjete, napokon će i u ženskoj slačionici biti tople vode. Ovdje se nalazimo ispred bojlera koji nije radio, sad jučer je upravo popravljen, jako korisno, prije nismo imali ni tople vode za djevojčice da se tuširaju, sad ćemo imati, tako da hvala. Treba istaknuti kako su članovi protekli vikend nastupili u Splitu na prvom kolu Dalmatinske lige, gdje su ostvarili odlične rezultate. Unatoč tome i želi da još više napreduju, u subotu će put Trebinja gdje će trenirati na novoj tartan stazi na kojoj se mogu održavati mnoga međunarodna natjecanja.